informacija vezano uz ponašanje prema migrantima, sada se zna identitet. Ministar Božinović rekao je da je to izolirani slučaj, da će sankcije biti individualne. Ja vjerujem da je to izolirani slučaj, jer bi se to vidjelo i znalo. Prema tome, tako se ne smije ponašati, to je prekoračenje ovlasti, očito. I dobro je da se poduzimaju mjere, ali moramo malo govoriti o policajcima koji cijele godine svaki dan rade jedan jako težak posao za skromnu plaću i čuvaju hrvatsku granicu. Možda ne na način na koji su oni branili Hrvatsku prije 30 godina, ali to je opet jedan težak posao u interesu nekakve šire zajednice. Dakle, ne bih htio da iz ovoga izađe stigmatizirana policija kao služba. Ponavljam, granicu neko mora čuvati. Granica je jednako država. Ljudi koji dolaze na granicu bez odobrenja i žele preći, čine prekršaj, odnosno čine kažnjivo djelo. To su činjenice. Dakle, riješimo ovaj slučaj, ako se ustanovi odgovornost, treba uslijediti nekakva posljedica i kazna, ali ostaje problem. Na hrvatskoj granici se svaki dan skupljaju ljudi, ljudska bića, možda i obitelji, koji žele preći granicu i otići negdje drugdje, ali to je protupravno. To se ne smije. Jer kažem, slučaj je očito izoliran. I to se nadam da smo riješili. Ostaje problem. Ostaje problem, dakle, granice, vidimo da neke države, ne znam, naši partneri iz Europske unije koji su malo više prema istoku, bi željeli da se vanjska granica Europske unije ogradi žicom. Ja ne, to smatram neljudskim. Hvala. Hvala.